Pozdrav iz jesenskog Zagreba u kojem je sunce napokon svanulo. Nešto na što ste vi u Lošinju odavno navikli, otprilike 350 dana u godini, jel tako? Moj susret s Lošinjem, moglo bi se reći, bio je ljubav na prvi pogled. I ne samo zato što na Lošinju postoje divne plaže, zato što postoji čisto more i mirisne šume, već prvenstveno zbog vas, uvijek nasmijanih Lošinjana. Zato vam ne mogu reći koliko mi je drago i zahvaliti vam na ovoj nagradi. Drago mi je da ste prepoznali da i mi koji na Lošinj dođemo i provedemo tamo tek nekoliko dana znamo cijeniti vaš trud i rad i znamo cijeniti ono što imate. Prvenstveno bih htjela zahvaliti gradonačelniku gospodinu Gariju Cappelliju koji tako stručno vodi taj grad sreće, barem kad se gleda količina nasmijanih ljudi, i naravno direktorici turističke zajednice Đurđici Šimičić koja zapravo, ja mislim da za nju problem nijedan ne postoji. Ta žena rješava sve i to uvijek s osmijehom na licu. Obećavam, stižem na Lošinj i to vidjet ćete me češće, a za to vrijeme nadam se da će vam vrijeme kratiti vodič jedne Plavše, u kojem naravno ima jako puno o malom Lošinju jer ipak mali Lošinj spada u 5 destinacija najboljih na Jadranu. Ko zna, možda vam Plavuša otkrije još nešto o Lošinju što ni sami niste znali. Šalim se naravno, čestitke na danu grada i još jednom hvala na ovoj nagradi. Bok!